Izvolite sjesti, poslušajte nakane koje stavljamo u ovu svetu misu. Lidija Orlović, Svetom Josipu na svoju nakanu, Ana Repić, Svetom Josipu za zahvalu, Ana Linac, Svetom Josipu za zdravlje, sreću i Božji blagoslov obitelji, Dragica Lovrić, Svetom Josipu za zdravlje, sreću i Božji blagoslov obitelji, Anka Vukašin, Svetom Josipu na svoju nakanu, Marija Marunčić, Svetom Josipu za zdravlje, Božji blagoslov djece, unučadi u obitelji, Marija Sobojevski, Svetom Josipu na svoju nakanu, Ljubica Ivančić, Svetom Josipu za zdravlje i Božji blagoslov u obitelji, Vijana Jerković, Svetom Josipu na nakanu, obitelj Damjanović, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov u obitelji, jedna obitelj, Svetom Josipu za duševno i tjelesno zdravlje u obitelji, svi članova obitelji, jedna obitelj, Blaženoj Djevici Mariji, za duševno i tjelesno zdravlje, tetke Kate, obitelj Kozakiv, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov u obitelji, jedna osoba za ozdravljenje čerke, Kata Šalinović, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov obitelji, obitelj Brčić, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov obitelji, Josip i Marija Prišć, Svetom Josipu na nakanu, obitelj Ana i Joze, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov obitelji, Mara Jukić, Svetom Josipu za zdravlje, sreću i Božji blagoslov obitelji, Ljuba Pervan, Svetom Josipu za zdravlje i sreću i Božji blagoslov obitelji i u domovini, Violeta Jozić, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov obitelji, Marija Žic, Svetom Josipu za zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Danica Kontret, Svetom Josipu na nakanu, Ana, Svetom Josipu na nakanu, Snježana Jurović, Svetom Josipu na svoju nakanu, Mila Milinović, Svetom Josipu za zdravlje i blagoslov obitelji, Mila Milinović, Svetom Josipu na svoju nakanu, Petrica Suzberić, Svetom Josipu za mir, zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Ana Lebić, po rođenju Isusovu i krvi Kristove na nakanu, Dinka Obilinović, zahvala Bogu za primljene milosti, Marija Pivčević, zahvala srcu Isusovu i Marijinu, Bosika Jurić, Svetom Josipu na svoju nakanu, Ivana Stanić, Svetom Josipu za sreću, zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Matija Molnar, Svetom Josipu na svoju nakanu, Matija Molnar, srcu Isusovu i Marijinu za zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Katica Brleković, Svetom Josipu za zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Ivanka Luketić, Svetom Josipu za sreću, zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Nada Prenđa, Svetom Josipu za zdravlje, sreću i Božji blagoslov obitelji, Slavka Bošnjak, Svetom Josipu na svoju nakanu, obitelj Ban Presvetoj krvi Kristove na nakanu, Željko Kajić, Svetom Anti na nakanu, obitelj Vukelić za Antu Lukač, Ružica Poplašen za pokojne roditelje, Ivu i Katu, vraću Franju i Jozu Poplašen, Mara Ciber za pokojnog muža Antuna u 19. obljetnici, Marija Đipalo za pokojnog muža Josipa Gašparca i sve pokojne iz obitelji Đipalo i Jeh, Ana Repić za pokojnu sestru Josipu, Violeta Jozić za pokojnu baku Ljubicu, pokojnog Jozu i sve pokojne iz obitelji Dujmović i Čutura, Ivanka Lukač s obitelji za pokojnog muža i oca Antu, Josip Ivančić s obitelji za pokojnu suprugu i majku Anku, Ana Martinović za pokojnog oca Jozu, djeda Jozu i prijatelja Jozu, Antoni Marija Žic za sve pokojne iz obitelji Žice i Škrgatić, Danica Kontret za pokojnog muža Josipa obljetnici i za duše u čistilištu, Dinko Milinović za pokojne roditelje, Marijana i Milu i sve pokojne iz obitelji Milinović, Mila Milinović za pokojne roditelje, Petra i Onu i sve pokojne iz obitelji Bradarić, Josip i Nada Časni za sve pokojne iz obitelji Časni, Macen i Voljanić, Janja Blažević za pokojne Jozu Stanića i Jozefu Pobojevsku, Petrica Suzbević za pokojne roditelje, Anicu u obljetnici i Antu Švorinića i za duše u čistilištu, Ana Lebica, pokojnu tetu Anđu i sve pokojne iz obitelji Lebić Stanić i za duše u čistilištu za koje se nema ko spomenuti, Vera Babić za pokojnog muža Nikolu i sve pokojne iz obitelji Babić i Ivanković, Dinka Bilinović za pokojnu Golubu Baković, Jadranka Marčić iz Rinko Jurica obitelji za pokojnog oca Ivu Ivšena Jurića, Milan Vanđen s obitelji za pokojnog strica Luku, Dido Roku i sve pokojne iz obitelji Vanđen, Jasna Bešić za pokojnu sestru Zoru Ivičević, Vlado i Tonka Jakopović obitelji za pokojnog prijatelja Ivu Jurića i sve pokojne iz obitelji Jakopović i Kaleb, obitelj Ban za duše u čistilištu,
Marija Orešković za pokojne Josipa Marjanovića, Josipa Kontreca, Josipa Katavića, Kata Šalinović za sve pokojne iz obitelji Šalinović i Kuna, Amalija Babić za sve pokojne iz obitelji Babić i Mužar, časne sestre na čast svetoj Josipu za sve dobročinitelje, Ema Ćosić u čast svetom Josipu za zdravlje djece, obitelj Tomić za blagoslov i zdravlje Ante i Kristine, Baka za usvišene molite u čast svetom Josipu i svetoj Ani, Baka Marija za pokojnu Ilijanu i za blagoslov obitelji, Marica Paviša za zdravlje Boži blagoslov u obitelji, Đuđica Fredotović na nakanu, jedna osoba u čast Majci Bože za blagoslov i zdravlje djeci, Ana Marija Mlikota u čast svetoj Riti, svetoj Judi Tadeju, svetom Josipu Kupartinskom, obitelj Ban, svetoj Ani na nakanu, Marija Orešković, svetom Josipu na nakanu, Mira i Slavko Tvrdak za pokojne roditelje, Luku Janu i sve pokojne iz obitelji, Špoljarić i Tvrdak, Katarina Mlikota u čast svetom Josipu na nakanu, Katarina Mlikota u čast Majci Božjoj na nakanu. Izvolite ustati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, slavimo petu korizmenu nedjelju, pa na početku ove svete mise priznajemo Gospodinu slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braća, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, vas braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, Tvoj se Sin iz ljubavi za svijet predao u smrt. Daj da i mi Tvojom pomoću odvažno stupamo putem njegove ljubavi. O Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Jeremije. Evo dolaze dani, riječe Gospodnja, kad ću s domom Izraelovim i s domom Judinim sklopiti novi savez. Ne savez kakav sam sklopio s ocima njihovim u dan kad ih uzeh za ruku da ih izvedem iz zemlje egipatske, savez što ga oni razvrgoše, premda sam ja gospodar njihov, riječi Gospodnja. Nego, ovo je savez što ću ga sklopiti s domom Izraelovim poslije onih dana, riječi Gospodnja, zakon ću svoj staviti u dušu njihovu i upisati ga u njihovo srce. I bit ću Bog njihov, a oni narod moj. I neće više učiti drug druga, ni brat brata govoreći, spoznajte Gospodina, jer svi će me poznavati, i malo i veliko, riječe Gospodnja, jer ću oprostiti bezakonje njihovo i grijeha se njihovih neću više spominjati. Riječ Gospodnja. Čisto srce stvori mi Bože. Čisto srce stvori mi Bože. Smiluj mi se Bože po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice,
od grijeha me mojeg očisti. Čisto srce stvori mi Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega, i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike tvojim stazama i grešnici tebi će se obraćati. Čitanje poslanice Hebrejima. Braćo, Krist je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onome koji ga je mogao spasiti od smrti. I bi uslišan zbog svoje predanosti, premda je sin iz onog što prepati, naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnoga spasenja. Riječ Gospodin. Bogu hvala. Slava tebi, Kriste, Bože, Kralju slave vječite. Slava tebi, Kriste, Bože, Kralju slave vječite. Ako tko hoće služiti mi, neka ide za mnom, govori Gospodin, i gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme među onima koji su se došli klanjati na blagdan, bijako i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Becajde Galilejske pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, pa Andrija i Filip odu i kažu Isusu. Isus im odgovori: Došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Zaista, zaista, kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat rod. Ko ljubi svoj život, izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom, i gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj Otac. Duša mi je sada potresena i što da kažem, Oče, izbavi me iz ovog časa. No zato dođoh u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas neba: Proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo koje onda stalo i slušalo govoraše, zagrmjelo je. Drugi govorahu: Anđeo mu je zborio. Isus na to reče: Ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Sada je sud ovomu svijetu, sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. A ja kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. To reče da označi kakvom će smrću umrijeti. Riječ Gospodnja. Peta je korizmena nedjelja, ujedno i posljednja korizmena nedjelja. Iduće nedjelje već slavimo evo cvjetnicu, ulazimo u veliki tjedan, kao da se evo nekako i čitanja koja slušamo i liturgija nas poziva kako se približavamo kraju korizme na jednu ozbiljnost života, da ozbiljno promišljamo o svom odnosu s Gospodinom, jesmo li uistinu spremni nasljedovati našega Gospodina raspetoga, ili pak je naša vjera još uvijek na razini neke tradicije ili folklora. Pa evo, današnjem evanđelju slušamo jednoj zgodi kada su, kako kaže evanđelist Ivan, neki Grci došli u Jeruzalem klanjati u hram i kaže htjeli su vidjeti Isusa, čuli su za njega, onaj koji je liječio,
onaj koji uskrišava od mrtvih, onaj koji je hranio mnoštvo, dakle, htjeli su vidjeti toga čudotvorca. I znano nam je, evo, iz samog Svetog pisma, ali evo iz povijesti, Grci, dakle, su bili oni koji su tražili mudrost. Grci naspram Židova bili su otvorenijih pogleda, rekli bismo, bili su liberalniji na taj način, nekako su bili otvoreniji nekim novim saznanjima, pa su evo tako htjeli i vidjeti i upoznati Isusa. Logično bi bilo, evo, kada Isus čuo da čak evo neki pogani žele upoznati i čuti i vidjeti, susresti se s Isusom, da nekako pripremi nekakav govor kojim će ih pridobiti. Evo, mogao je pričati o mudrosti koja je bila prije postanka svijeta, o tom logosu koji se ostvaruje u svojoj punini, u njemu, u osobi Isusa Krista. Mogao je pričati o Duhu Svetom, o tom smislu svega što postoji i na taj način i pridobiti. Ali evo, Isus čini nešto suprotno, nešto zapanjujuće. Govori ovim Grcima, govori im o križu, ono što i apostol Pavao kaže da je Grcima bila ludost. Grci koji su evo nekako bili fokusirani na ovo zemaljski život, kvalitetu života, udobnost ovoga zemaljskoga života, smrt kao da je to sve prekidala, kao da je smrt jedan ulazak u besmisao cijeloga postojanja, ono čemu evo nekako ljudski život ide. I zapravo evo Isus kada govori ovim Grcima o umiranju, odnosno o smislu umiranja, možemo reći da ih je samo još više mogao odbiti. Pa zašto evo Isus koristi takvu metodu? Zašto ne koristi metode koje mnoge evo firme koriste kako bi reklamirale svoje proizvode, gdje ističu samo one dobre strane, gdje ne žele spominjati one loše strane kako bi pridobili kupce? Zamislite samo da idete evo kupovati auto i da u onom katalogu, jel, kada kupujete auto, piše evo za 2 godine će vam otići ovaj dio motora, za 3 godine će vam se raspasti ovaj dio auta, za 5 godina auto ćete moći odvesti na smetlište. Ko bi kupio takav auto? Niko, jer bi nas to sve prepalo. Ali opet, iako smo svjesni da auto isto ima tako vijek trajanja i da oni to napisali ili ne, najvjerojatnije nešto tako će se i dogoditi, jer se auti kvare, naravno, i treba mijenjati dijelove, zato i postoje, dakle, i servisi, i automehaničari, i rezervni dijelovi. Dakle, ali opet velim, kada nas netko suoči s manama, s onim što je loše, to nas onda odbija. Kada neko nahvali auto, super je, divan, krasan, udoban, sve ima, malo troši, dakle, to je ono što nas privlači. Evo vidimo, Isus ne govori, dakle, niti svojim učenicima, a niti ovim, evo, simpatizerima, Grcima koji su došli vidjeti Isusa, ne govori im o istinu zamotanu u celofan, ne govori im samo, evo, čudesa ćete činiti, bit će divno i krasno, svi će vam se diviti, svi će vas ljubiti, voljeti, poštivati, nego govori onu gorku, možemo reći istinu, koja prati kršćane od početka pa do dana današnjega, a to je odbacivanje, to je progon, to je, dakle, na kraju krajeva put prema Golgoti, put prema mjestu raspeća. A Isus, evo, stavlja sve karte na stol, ne želi nikoga zavaravati, želi reći, evo, ko želi biti moj učenik, ko želi mene nasljedovati, mora me nasljedovati kao Krista raspetoga. Stoga je, evo, Krist raspeti, raspelo i pogled na križ, dakle, uvijek poticaj svakome kršćanu, poticaj da oživi savjest, da se prisjetimo da smo pozvani, dakle, ne tražiti neku udobnost u ovome životu, ne udarati temelje svoga doma ovozemaljskom životu, nego sve što činimo u svome životu, u ovozemaljskom životu, da bude usmjereno i da bude za izgradnju Kraljevstva Božjega, da bude za našu vječnu domovinu.
Iako to se nekako u teoriji znamo, opet je teško nekako evo otrgnuti se od onoga zemaljskoga, iako evo i znamo i da smo pozvani nasljedovati Krista raspetoga, opet evo nekako nam je teško prihvaćati i stati na taj put Kalvarije, krenuti za Isusom i uvijek nekako i kao kršćani velim svjesni tog Kristovog poziva, uvijek se nekako želimo zatvoriti u neku svoju udobnost, neki svoj komfor i tu nekako promatrati svijet i na taj način nekako biti jedan pasivan kršćanin, no kršćanin bitno u svome pozivu ne može biti pasivan, ne može promatrati ovaj svijet i svoje udobnosti kao da ga ništa ne dira, pa onda velim često se i mi kršćani zatvaramo u te neke duhovne udobnosti gdje nekako savjest nam progovara i poziva nas da nasljedujemo Krista izbliže ga, pa se onda velim često nekada zatvorimo u neke pobožnosti, zatvorimo se u neke duhovnosti koje od nas ne traže promjenu načina života, duhovnosti koje nas zatvaraju, velim te neku udobnost gdje se fino ja molim, razgovaram sa svojim Bogom i sve je divno, krasno, a oko mene evo svijet se ruši, oko mene zlo prevladava, pa evo tu velim nekako je taj Kristov poziv umiranja, poziv za svakoga od nas, jedan ozbiljan poziv, poziv koji se ne može previdjeti, prešutjeti, poziv koji ne možemo preskočiti, jer bitno određuje naš kršćanski identitet. Dobro je i podsjetiti se da evo sve knjige Novoga Zavjeta pisane su u vremenima kada su kršćane progonili, najprije Židovi, kasnije onda i Rimljani, jer su evo smatrani prijetnjom i državi i službenoj rimskoj religiji i službenoj židovskoj religiji, kršćani kao taj jedan opasni element u društvu, iako nisu bili revolucionari koji su, ne znam, dizali neke oružane pobune ili sukobe, nisu nikoga ubijali, nego evo, znači, strpljivo su podnosili mučeništvo, strpljivo su podnosili i progonstva u molitvi, u nadi, evo da će na taj način se izbliže ga suobličiti našemu gospodinu Isusu. Tako da evo i gotovo svaka knjiga Novoga Zavjeta u sebi ima elemente tog poziva nasljedovanja Krista raspetoga, da se kršćani ne smije bojati položiti svoj život za Krista, položiti svoj život za onoga u kojega vjeruje, jer upravo na taj način se ostvaruje ovaj Kristov poziv da sjeme mora umrijeti da bi donijelo ploda. Sjeme ne može se staviti, mislim, može se staviti u neku staklenku, staviti se na neku policu, ali tamo onda nema svoj smisao, nema svoju ulogu. Pa evo, poziv za umiranjem, poziv da nasljedujemo Krista raspetoga, velim je nešto što je bitno upisano u kršćanski identitet. Pa iako živimo evo ovdje u ovoj zemlji, u ovome gradu gdje nam nitko ne radi o glavi samo zato jer smo kršćani, nekada nas povrijede nam emocije, malo nas izvrijeđaju, malo nas ponižavaju, malo nas provociraju, ali evo ne rade nam o glavi. Ima mjesta na kugli zemaljskoj gdje čitava sela, čitave gradove brišu, ubijaju kršćane, da izbrišu opće spomen na kršćansko ime. I možemo reći, ti kršćani na takvim mjestima, osobito evo na Bliskom istoku i u drugim zemljama, i po Aziji, i po Africi, bilo gdje drugdje, gdje su kršćani proganjani samo zato što su kršćani, mogu itekako se suobličavati Kristu raspetomu. I ono što vidimo upravo u takvim zemljama, koliko je vjera jaka, koliko je taj evo želja za mučeništvom i želja za tim suobličavanjem s Kristom raspetim jaka, da nas sve ostale koji živimo u nekom blagostanju, koji živimo u zemljama koje su evo i demokratski uređene, itekako mogu posramiti. Ali ne smijemo se evo predati tu malodušnost, ne smijemo se zatvarati u te neke naše komocije. Itekako evo svatko od nas svaki dan ima prilike za tim umiranjem, da svoj život stavlja u zemlju,
kao to sjeme, da onda može donijeti ploda. Bilo da su to evo neke problematične, teške i mučne situacije u mojoj obitelji, na mome radnom mjestu, gdje tamo gdje živim, bilo koja druga situacija ili bolest, gdje evo nekako to sve prikazujemo da se evo suobličavamo Kristu, tu onda evo nekako ostvarujemo taj kršćanski poziv. Ali ono što evo nekako vidimo i primjećujemo, da što u boljem blagostanju živimo, da smo sve više skloni mrmljanjima, da nas sve više toga smeta, da smo sve više osjetljiviji, da nas je tako lako povrijediti, da su naše emocije kao travkice neke jadne koje se ljuljaju, tako lako se damo evo nekako smesti i uznemiriti. I uspoređujući se dakle evo s onima kršćanima koji kada idu na svetu misu u crkvu, kada idu se moliti zajedno, nose glavu u torbi jer ne znaju hoće li se živi vratiti, koliko nas evo samo ta pomisao i ta svijest može posramiti, koliko smo mlaki u svojoj vjeri, koliko smo svoju vjeru podredili tim nekim svojim emocijama, a ne onoj živoj i pravoj istinitoj opredjeljenosti za našega Krista. Pa evo, velim, približavamo se velikom tjednu, najsvetijem tjednu za nas kršćane, kada evo se prisjećamo što je Bog učinio da nas spasi, što je Bog bio spreman učiniti da pokaže koliko mu je uistinu evo stalo do nas, predao je svoga vlastitoga sina da bude popljuvan, da bude izdan, da prođe ono najgore što čovjek može proći u životu, da evo pokaže tu neizmjernu ljubav koju Bog ima prema nama. Kako ćemo uzvratiti Gospodinu za sve što nam je dao i darovao, kako ćemo se ponašati, što ćemo mijenjati u svome životu, želimo li uopće napraviti tu neku promjenu u svome životu, želimo li barem imati želju tu u sebi i zamoliti Gospodina: Gospodine, želim se suobličiti tebi, raspetome, Gospodine, želim danas, od danas stati na taj put obraćenja, ali znaš da sam slab, znaš da sam evo kao čovjek podložan i svojim grijesima, svojim manama, da sam zarobljen u ovo zemaljsko i ovo materijalno, da mi se teško od toga otrgnuti, ali ti mi pomozi, pomozi mi da evo svoju vjeru shvaćam ozbiljnije, da stanem na taj jedan viši nivo, da preobrazujem svoju vjeru, ako jest do sada bila samo neka tradicija, folklor ili ono što se često kod nas kaže Hrvat katolik, pa ako si Hrvat moraš ići na misu, ali ta misa i ta vjera je samo na razini neke tradicije, jer su mi to roditelji predali, jer se to mora, ili pak zaista želim susresti živoga Boga u svome životu, zaista želim živjeti tu svoju vjeru i suobličiti se mome Gospodinu. Evo, velim, kako se približavamo kraju korizme, velikom tjednu, pozvani smo na tu jednu ozbiljnost vjere, da se uistinu evo preispitujemo i da uistinu evo obnovimo tu svoju vjeru i svoj odnos s našim Gospodinom. Gospodin koji je već pokazao svoju ljubav prema nama, tako da nas naša prošlost, znači grijesi, ono što nas opterećuje, ono zbog čega se stidimo uopće možda i stati pred Gospodina, da nas to ne priječi, jer Gospodin je unaprijed za svakoga od nas umro, unaprijed je pokazao to u svoju ljubav, jer njegova ljubav nije uvjetovana kao što su naše ljubavi uvjetovane. Kod nas mi nekad obećamo ljubav i vjernost nekome do kraja života, ali onda kad se osoba malo promijeni, prema me nekome povrijedi, ako nešto mi učini nažao, onda ta ljubav, obećana ljubav prestaje. Ali Krist je unaprijed umro za sve nas, zato jer njegova ljubav nije uvjetovana, pa čak ljubi i bogopsovače, ljubi i one koji ga mrze, ljube i one koji ga dakle proklinju, ljube i one koji ga ne ljube, ljube dakle sve one koje mi možda mrzimo, najgori ljudski šljam i otpad, Bog svakoga ljubi, za svakoga je unaprijed umro. Takva je evo ta nezamisliva, neuvjetovana Božja ljubav. Kako ćemo mi odgovoriti na tu Božju ljubav? Samo kada pomislimo na tu Božju ljubav, možemo se zaista postiditi kakve su naše ljubavi manjkave, ograničene, uvjetovane,
koliko smo evo spremni za jednu malu sitnicu koju neko počini nekako odbiti ljubav od te osobe, nekako smo spremni se vrlo lako velim uvrijediti, mrmljati na sve živo, pa evo poziv na ozbiljnost naše vjere, naše duhovnosti je poziv na suobličavanje Kristu raspetomu. U velikom tjednu pratit ćemo Gospodina na tom putu do Kalvarije, ali onda i do uskrsnuća, pa evo da bismo to nekako doživjeli, kako bismo uistinu stopu u stopu mogli pratiti Gospodina. Ovo još kratko vrijeme korizme koje nam preostaje, zaista evo molimo se više, čitajmo Sveto pismo više, dobro se pripremajmo za ispovjed koja će evo i biti ovdje u našoj crkvi i po drugim crkvama, da to ne bude samo da se obavi, da se zbavi, da je to samo neka tradicija ili običaj, da ne radimo od toga sakramenta sprdačinu i od samoga Gospodina, nego uistinu susret živim Bogom. Bogom koji je poslao svoga Sina unaprijed da umre za mene, da mi iskaže tu ljubav, Boga koji mi želi oprostiti, Boga koji me želi vidjeti da živim obraćenje. Pa i ova sveta Eukaristija neka nam pomaže da uistinu evo ulazimo u dubinu svoga srca i nasljedujemo našega Krista raspetoga. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. I u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koje je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. Amen. Uputimo svoje prošnje Ocu koje nam je u Isusu Kristu posvjedočio koliko mu je stalo do svakoga od nas. Učini, Oče, da Tvoja crkva bude prava slušateljica i vršiteljica Tvoje riječi, molimo Te. Pomozi, Gospodine, službenicima crkve da trajno napreduju na putu svetosti, molimo Te. Blagoslovi, Bože, trud i zalaganje ljudi u politici da možemo živjeti u miru i radosti, molimo Te. Privuci, Oče, svojom božanskom ljubavlju sve ljude u svoj zagrljaj, molimo Te. Prosvjetljuj, Gospodine, ovu svoju zajednicu, da u svakodnevnom prihvaćanju nevolja prepoznaje put slavi uskrsnuća, molimo Te. Primi, Bože, u svoje očinsko i majčinsko krilo svu našu pokojnu braću i sestre, molimo Te. Milostivi Bože, usliši molitve koje Ti prinosimo na ovom eukaristijskom slavlju. Obnovi našu vjernost Tvome savezu i daj nam snagu duha da hodimo putem spasenja koje si nam darovao po Kristu Gospodinu našemu.
Molite, braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Svemogući Bože, usliši nam prošnje. Ti si nas obasjao svjetlom kršćanske vjere, djelovanjem ove žrtve očisti nas od grijeha. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Izvodom gore srca. Imamo, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče svemogući vječni Bože. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme, da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo od sebičnosti, te u ovom prolaznom svijetu postignemo neprolazno spasenje. I stoga sa svima svetima i anđelima hvalimo te i slavimo. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, hosana u visini. Uistinu sveci Gospodine izvore svake svetosti, tebe zato molimo rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam u ponuze kruh, tebi zahvali razlomi, i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Jaganče Boži, jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša.
Pomolimo se. Svemogući Bože, pričestili smo se tijelom i krvlju Tvoga Sina, molimo Te da uvijek ostanemo njegovi udovi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Izvolite sjesti, poslušajte obavijesti. Preminuo je Vjenceslav Crnković, sprvo će biti u četvrtak u 11 sati krunica, 11.30 sveta misa, pa pokojnog Vjenceslava preporučujemo milosrđu Božjem, a obitelji izražavam sućut. U četvrtak 25. ožujka slavimo blagovijest ili navještenje Gospodnje, misa je u 6.30 na večer. Velika uskrsna ispovijed ovdje u našoj crkvi bit će u ponedjeljak 29. ožujka, to na idući ponedjeljak, dakle iza Cvjetnice, od 10 do 12 prije podne i od 5 do 7 na večer, pa pozivam vas i potičem da se pripremite za ispovijed, napravite ispit savjesti, da znate što reći i kako se ispovijediti. Koji još niste, molim da evo do najkasnije do srijede prijavite svoje bolesnike po kućama za uskrsnu ispovijed. Prošloga vikenda prikupljali smo vaše priloge za Newcastle i fra Eusebija, prikupilo se $7,815. Pa evo u ime fra Eusebija hvala od srca na vašoj dobroti. Podsjećam da evo i do kraja godine prikupljamo vaše priloge za potresom pogođena područja u Hrvatskoj, pa na koji način evo donirati, imate na plakatu izvan crkve, a možete to dakle učiniti i u našemu uredu. I tako smo evo, braćo i sestre, proslavili ovu petu korizmenu nedjelju. Korizma je pri kraju, veliki tjedan i Uskrs je pred nama, pa evo da nekako i ovo kratko još vrijeme iskoristimo kako bismo uistinu produbili svoju vjeru, kako bismo se odazvali Kristovu pozivu da ga nasljedujemo. Prošle godine, početkom godine, molili smo za kišu jer su bile suše, bili su ovi požari, pa ako neko još uvijek moli, sad može stati slobodno. Ima dosta sada, kad bude opet trebalo, opet ćemo reći, ali ako neko još zaboravi ono stop napraviti, evo nek stane, dosta nam je kiše, da ne bude evo poplave i druge elementarne nepogode. Pa neka vas sve čuva i prati Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.